svima, dobrodošli na treći deo vloga. Kao što vidite, danas lepo vreme, sunčano, toplo. Uživam evo ovdje u Bačkoj Palanci. Ovdje kao što vidite. To ću da vam slika, ovdje da vam snimim sa zadnje kamere. Kako da vidite kako je lepo. Vidjet ćete kako je lepo ovdje, tako da ajte. Evo vidite. Ja ovdje ovim putem idem. Vidite. Kako je lepo, zar ne? Da vam lepo snimim to. Vidite kako lepo vrijeme, pogledajte. Vidite. Kao što vidite, tu malo šetam ovdje. Tako da, eto, kao što vidite. Sad sam opet zbunio to da kažem šetam. Man. Tako da, eto, to je to. Ništa, vidimo se eto na narednom videu. To bi bilo to. Ovdje ću završiti vlog u Bačkoj Palanci. Ja sam snimao nešto i prošle godine, prvi vlog ispao mnogo dobar. Ovdje sam ga snimio isto. Nešto je bilo oblačno, je bilo. Ali opet dobro, sad je malo to bolje vrijeme, mislim ovo više, baš je lepo vrijeme. Eto, ništa, vidimo se, to je to, ajde pozdrav i čao, ajde. Pozdrav, čao. Vrničkoj kuli, da ćete vidjeti da pogled. Vidite, a je kako lepo, baš je lepo, da? Tu se vidi ceo vrnik, skoro. Ovdje isto.
zdalo.